Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Norma Trkovnik i provest ću vas kroz današnju emisiju Studentski grad. Za vas smo pripremili novosti iz svijeta mladih, znanosti i zabave, a otkrit ćemo i koje su to uspješne poslovne ideje nekih poduzetnih mladih ljudi. Ostanite s nama. U ovotjednoj emisiji Studentski grad donosimo. Kako izgleda umjetnost kao lijek? Ovoga vikenda održava se sajam dronova. Mladi i uspješni poslovni ljudi, popričali smo s jednim od njih, Lukom Mujkićem, koji ima svoj startup. Mjesec rujan bio je rezerviran za umjetnost. U ovogodišnjoj artupunkturi umjetnost kao lijek pružila nam je i Akademija likovnih umjetnosti, koja je u svom dvorištu iznijela vrhunske radove svojih studenata. Mala bijela kupola u sklopu artupunkture skrivala je velike radove studenata Akademije likovnih umjetnosti i smjera kiparstva. U kupoli su u svoje radove visili i dvoje studenata, pa smo ih spustili dolje i upitali nešto poviše o njihovim radovima. Ova kupola ovdje ujedno je i prikaz jedne slične izložbe koja se dogodila prije nekoliko mjeseci na Flora Artu na Bundeku. Na Bundeku ih je dočekala i nagrada za sinergiju likovne i vrtne umjetnosti brodovi, pa je izlaganje na artupunkturi još jedan od uspjeha u nizu. Ovo je dakle moj rad koji se zove Prolaz. Kao što možete vidjeti, poprilično velik. Ima jedan određeni smisao koji zapravo više predstavlja vrijeme. Vrijeme i prolaz čovjeka kroz to vrijeme, način na koji se bori sa situacijama, prolaz kroz život zapravo. Kao što možete vidjeti, on je donekle i zapunjen, kao i svaka situacija koja nam se dogodi u životu, teško je nekad vidjeti prolaz kroz nju. Ali ako se potrudimo, vjerujem da možemo naći način za to. Svoje radove s visine predstavila je Teja Švarić, čiji su efektni i domišljati lebdeći ljudi zaokupili pažnju. Odljevi su to njezinih prijatelja. U biti, moj rad se sastoji od serije nekih radova. Znači, svaki rad je druga osoba koja je odlivena i smještana je na način da visi, da je iznad nas i da je na nekakav nepristupačan možda način gledanja na prvu ruku. Svaka skulptura je druga osoba, uzeti doslovno odljev osobe, pa negativ, pa pozitiv, i to je jedan dugi proces da bi na kraju bio izveden u polijesteru i ovak, u ovoj negativnoj boji. Pronaći ljude za odljev nije lak zadatak, kaže Teja. Kod mnogih prevlada neugoda. Iskreno nisu baš svi ljudi za to, zato što im je malo neugodno možda, jer ide poprilična količina materijala na njih, znači gips se prekrije kompletno, ono, ostane zadisati, nos i tako dalje, ali proces od sat vremena, moraš stajati ovako kočeno i tak. Nije baš za svakoga, ali ovi modeli koji su pristali raditi sa mnom su apsolutno zadovoljni bili na kraju, kao zanimljivo iskustvo, definitivno nešto što nikad prije nisu osjetili. A u biti su sve to moji prijatelji. Tako da, mislim, nisu svi prijatelji bili zato, tako da su samo neki od prijatelja, ali još sam u procesu nagovaranja drugih. Čak se desilo jedno dosta negativno iskustvo gdje se moja prijateljica onesvijestila od šoka, ali nije bila ništa opasno, nego jednostavno stresno malo, ali definitivno ono, iskustvo za prepričat drugima. Izrada Lukina rada prošla je puno mirnije, a pozamašna skulptura započeta je, kaže, kao zaigrena ideja iz malene skice u ateljeu. Onda je nekako kroz svu tu igru malo i slučajnost odradila svoje i došao sam zapravo do ovog izgleda dijela i kasnije sam to onda uvećavao. Dakle, bilo je jako puno posla oko same skice i onda još više posla oko uvećavanja. Kogod nešto želi, to mora probat i mora probat to napraviti. Čak ako iz prve ne uspije, ne znači da iz druge neće.
na radove svojih studenata, njihove uspjehe na Flora Artu i suradnju s artopunkturom ponosan je i dekan Tomislav Buntak. Ovakve akcije bi upravo trebale javnost, ja bih rekao, probuditi da bude otvorena prema novim generacijama mladih umjetnika i umjetnica, a naravno i da javnost shvati koliko je umjetničko djelo važno za javni prostor, za prostor njihovih privatnih stanova, za prostor poslovnih prostora, kako zapravo mijenja, čini svijet i život kvalitetnijim, i bez umjetničke kreativnosti sve bi zapravo postalo dosadno, nezanimljivo ili možemo reći tehnički sterilno. A s time se i slažemo. A sada pogledajmo vijesti iz znanosti i obrazovanja. Znanstvenik Bo Zija s Medicinskog centra sveučilišta u New Yorku otkrio je kako su to točno ljudi izgubili rep. Za razliku od naših najbližih srodnika, nažalost nemamo privilegiju mahati repom kad smo sretni ili visiti pomoću repa s nekoga stabla jer ga eto niti nemamo. No ta evolucijska promjena došla je vrlo naglo, otkrio je znanstvenik, a ne nizom sićušnih promjena kroz milijune godina kako inače evolucija djeluje. Našim precima da izgube rep trebalo je tek nekoliko generacija. Japanci su izumili ljekovitu rajčicu. Rajčicu koja snižava tlak proizvela je tvrtka Sanatech Seed. Rajčica nije GMO, nego genetski uređena da proizvodi neurotransmitere koji će konzumentima pomoći u relaksaciji te snižavanju krvnog tlaka. Nenad Malenica s biološkog odsjeka PMF-a našalio se kako je to rajčica koja smiruje Norma Bell iz prirode. Slijedi kratki pregled otvorenih natječaja za studentske poslove, stipendije i informacije o kulturnim događanjima Studentskog centra u Zagrebu. Sve češće čujemo zujanja malih, ali moćnih bespilotnih letjelica, poznatijih kao dronovi koje plijene pozornost. Zagrebački Ferovci zajedno s inovativnim laboratorijem Larix ovoga vikenda organizirat će sajam za sve strastvene ljubitelje ovog svestranog komada tehnologije na krilima. Pogledaj gore na nebu, je li to ptica, je li to avion, ne, to je bespilotna letjelica ili dron. Već neko vrijeme i nije toliko neobična pojava u zraku vidjeti kovitlanje četiriju propelera koji pokreću to čudo tehnologije koje nazivamo dronom. No o dronu imamo još to šta za naučiti. Zato je Laboratorij za robotiku i inteligentne sustave upravljanja zajedno sa Zagrebačkim Ferom zasukao rukave i dao se u organizaciji drugoga po redu znanstvenog, ali i zabavnog skupa Drone Days. Drone Days je skup pod besplatnim letjelicama koji se održava drugi put ove godine. Prvi put smo ga održavali 2019. godine, 2020. smo morali preskočiti zbog pandemije, tako da smo ga prvo odgodili, nakon toga smo ga pomaknuli na ovu godinu. Evo, nakon godinu i pol dana napokon smo dobili priliku da se opet svi skupa nađemo, ovaj put u Biogradu na moru, prvi put je bio u Zagrebu. Cilj skupa je da okupi stručnjake koji se bave besplatnim sustavima, besplatnim letjelicama, popularno poznatim kao dronovima. Besplatna letjelica je sustav koji definitivno leti, zato se i zove letjelica. Besplatna je zbog toga što u toj letjelici ne sjedi osoba koja upravlja tim sustavom. Znači, ti sustavi su i dalje upravljeni od strane operatera, ali na taj način da operater se nalazi na zemlji i pomoću daljinske kontrole, znači uređaja za daljinsko upravljanje, upravlja takvim sustavima. Zadnjih 10 godina ta se tehnologija razvija velikom brzinom. Ti su sustavi tako popularni zbog toga što razvojem algoritama upravljanja postali su vrlo jednostavni za upravljanje. Tako da danas i djeca praktički mogu upravljati te besplatne letjelice i imati na neki način udaljenu kameru
kojom mogu promatrati svijet oko sebe. Kroz dva dana Drone Days će vam dati priliku da i vi bolje upoznate svijet oko sebe, te bolje shvatite tehnologije koje stoje iza tih novih letećih očiju. Moći ćete upoznati najveća svjetska imena koja se bave razvijanjem bespilotnih letjelica. Imat ćemo ukupno 16 predavanja i ugostit ćemo vrhunske svjetske stručnjake o bespilotnim sustavima. Dakle, ugostit ćemo predavače sa raznih europskih i američkih sveučilišta, kao što su recimo sveučilište u Pragu, Sevilji, Londonu, New Mexico i mnogih drugih. Osim toga, ti će nam stručnjaci pričati o bespilotnim sustavima, njihovim primjenama, aktualnim projektima koje rade trenutno sa bespilotnim letjelicama. Osim predstavnika akademije, bit će i predstavnici industrije, a zanimljivo će biti čuti i predavača iz Hrvatske kontrole zračne plovidbe koji će nam pričati o tome kako legalno i uspješno letjeti dronom. A nakon svih izlaganja moći ćete razgibati svoja nova znanja, staviti vlastite palčeve u pogon i sami se iskušati u bespilotnom letu. Na sajmu će biti 7 izlagača iz raznih aktivnosti vezane uz dronove, što distributera samih dronova, prođača raznih usluga, na primjer zaštite avionskih zračnih luka od napada dronova do modelara dronova i raznih stvari. Tako da posjetitelji mogu doći, postaviti pitanja i stvari koje čuju na predavanjima, mogu uživo još malo popričati s našim predavačima i izlagačima. A pokraj same zone će se još održati demonstracijski letovi u letačkoj zoni, gdje spremamo i nekakva iznenađenja, tako da svakako bi to trebalo posjetiti. Demonstracijski letovi sadržavat će i FPV utrke u suradnji s Drone Racing Team Croatia. Premda će se na ovom sajmu zabavljati s dronovima, treba imati na umu da zabava nije njihova jedina svrha. Dron kao sustav koristi se za vrlo, vrlo ozbiljne stvari. Od promatranja prirode, recimo najčešća upotreba letjelice je, osim što su u početku snimali spotove reklamne, isto tako vjenčanja recimo, u današnje vrijeme se sve više koriste u poljoprivredi za snimanje usjeva, za snimanje šuma, kako bi se vrlo rano mogle otkriti određeni poremećaj koji nastaju na usjevima, recimo ako fali vode ili ako fali nekog minerala korištenjem različitih vrsta kamera. Isto tako mogu se snimati različite industrijske infrastrukture poput tornjeva, dalekovoda, vjetroelektrana, znači sve ono gdje čovjek želi promatrati određena događanja na velikim industrijskim postrojenjima, a koja vrlo teško može dosegnuti pogledom. Zagrebački Ferovci, laboratori Larix, zajedno sa svim entuzijastima za dronove okupit će se ovoga vikenda u idiličnoj atmosferi Biograda na moru. Mladi i uspješni poslovni ljudi, malo tko to ne bi volio biti. Taj se san ostvario Luki Mujkiću koji je svoj posao razvio uz pomoć Zagrebačkog inovacijskog centra i njihovog Startup Factory programa. A svoju priliku možete dobiti i vi. Prijave za novi program otvorene su i traju do sredine listopada. Svatko od nas barem je jednom pomislio da ima dobru poslovnu ideju. No dobar poduzetnički pothvat puno je više od toga. Dobro to zna Luka Mujkić koji je zajedno sa svojim bratom osnovao startup proizvodnju 100% prirodne i multifunkcionalne hrane. Ideja je zapravo došla nekako kroz život gdje smo moj stariji brat i ja bili dugi niz godina u sportu. Bili smo vrhunski sportaši, bavili smo se kajakom. Gdje smo bili višestruki državni prvaci i on i ja, makar je razlika u godinama čak 15 godina. I zapravo put nas je odveo i u smjeru sportske industrije, točnije sportske prehrane. Proizvodimo energetske pločice, energetske zaloge i razvijamo sada svoj portfolio. Širimo svoj range proizvoda,
gdje želimo sve proizvode koje koriste sportaši i aktivni rekreativci zamijeniti sa 100% prirodnim proizvodima, tako da ima što manje utjecaja, loših utjecaja na njihovo tijelo, a i na samu prirodu. Luka i njegov brat sudjelovali su 2018. u Startup Factory programu Zagrebačkog inovacijskog centra. Jaka edukacijska, mentorska, promocijska i infrastrukturna podrška koju su pritom dobili pomogla im je da godinu dana kasnije otvore svoju tvrtku, iako nisu pobijedili na samom natjecanju. Startup Factory nam je pomogao utoliko što nam je jako otvorio vidike, što smo imali kvalitetne radionice i mentore koji su nas usmjeravali i što smo imali mogućnost zapravo validirati našu ideju, testirati proizvod na velikom broju ljudi i doći do nekih zaključaka i rješenja da bi kasnije od toga nastavi cijeli projekt, odnosno danas i posao od kojeg živimo. Prijave za ovogodišnje sudionike su otvorene, a traju do 14. listopada. Radi se o intenzivnom programu natjecateljskog karaktera koji mladim poduzetnicima pruža baš ono što im treba, vjetar u leđa. Svi izabrani sudionici dobit će znanje kroz radionice, predavanja i mentoriranje, a najbolji i financijsku podršku Grada Zagreba, ukupnog fonda od 800 tisuća kuna. Prijaviti se mogu svi oni koji imaju kreativne, inovativne tehnološke ideje koje se mogu pretvoriti u održive startupove. To su timovi koji još nemaju osnovanu tvrtku ili timovi koji već imaju tvrtku, ali do godinu dana starosti. Dakle, oni koji još nemaju velikog iskustva, zapravo za njih je cilj da to iskustvo što prije steknu kroz naš ubrzani program. Preporučio bih svima koji imaju kvalitetne ideje, koji imaju općenito ideje i ambicije stvarati svoje projekte, da se prijave, da pokušaju, jer je to najbolji i najbezbolniji način da testiraju ono što su zamislili, hoće li imati utjecaj, hoće li zaživjeti, hoće li uspjeti. Stvarno, kroz taj period prijavitelji, znači osobe koje se prijave, imaju mogućnost rada sa kvalitetnim mentorima, upoznavanja već poduzetnika koji su dugo u nekim područjima poslovanja, gdje jednostavno mogu dobiti jako dobre savjete, smjernice i na kraju dana i konekcije i partnerstva, jer evo i mi, naravno Startup Factory je natječaj koji bira određeni broj pobjednika. Mi te godine nismo bili pobjednici, ali smo stvorili partnerstva koji su nam kasnije omogućili prve investicije. U posljednjih 6 godina kroz ovaj program prošlo je ukupno 76 timova. Oko 90% njih danas su uspješni poduzetnici, bilo da su razvili svoju inicijalnu ideju ili da se iz nje rodila nova, isplativija i uspješnija. Visok je to postotak za koji su dijelom odgovorni uvjeti koje nudi Startup Factory program, ali i strast poduzetnika. Naši startupovi imaju iznimnu žilavost, što bi se reklo, znači u opstajanju na tržištu. Jedan je jedan kulturološki aspekt gdje su ljudi jako fokusirani na svoj posao i oni čak i izvore iz drugih prihoda investiraju u razvoj svog novog rješenja, što znači da nema nekog jakog investicijskog momenta kada neki drugi investitori daju novac za razvoj ideje, već pokretač startupa sam ili sa svojim užim timom financira razvoj tog projekta, zato ima jednu jaču emotivnu vezu uz taj projekt, da on opstane i ta, možemo reći, ta fokusiranost daje i tu značajnu komponentu uspješnosti. Nakon zatvaranja prijava slijedi selekcijski proces te će u program biti izabrano ukupno 12 timova. Startup Factory završava velikim finalom 23. studenog na Startup konferenciji Zagreb Connect. Definitivno bi dodao da ljudima da se odvaže, da probaju, ništa ih ne košta. Na kraju dana to je par minuta pićanja, kako kažemo, svoje ideje iz koje može nastati posao od kojeg ćete sutra živjeti i uživati u tome. U nastavku donosimo prilog novinara Televizije Student. Sari je ovo druga godina da živi u studentskom domu Stjepan Radić i odlazak u menzu joj je svakodnevnica, ali na hranu u menzi još se nije navikla. U početku mi je hrana bila super, sve mi je bilo lipo, ali ove godine sam primijetila da se dosta pogoršala, nekoga su promijenili, vjerojatno kuhara ili nešto, i nakon 3 dana već mi se ne jede ta hrana i naručim se nešto ili tako. Sami koncept kreiranja menija komentirala je upraviteljica restorana u domu.
Svi studentski centri u Hrvatskoj imaju jednaku podjelu jela, a u kreiranju dnevnih jelovnika sudjeluje stručan tim. To su inženjeri prehrambene tehnologije, biotehnologije ili nutricionizma, koji svakodnevno kreiraju jelovnike tako da svi nutritivni sastojci i sve kategorije budu zastupljene. Svi kažu da je taj meni radio nutricionista, ali mislim da je dosta nezdravo i dosta pohanog. Ima, ok, ako oni ubace tu jedno povrće, blitu tjedno, neće se ništa promijeniti, ako i dalje je to pohano, jako masno, je puno ulja i svega. Studenti nerijetko tvrde da nađu svojim jelima i nešto što tu ne pripada, poput svakojakih životinja, dlaka ili im jelo jednostavno bude sirovo. U tom slučaju studenti imaju pravo zatražiti novo jelo. Ja nikad nisam na sreću našla nešto u hrani, crva tipa ili šporko, nešto dlaku, ali sam čula da dosta ljudi jesu i ljudi koji su bili sa mnom na ručku su našli nešto tipa dlaku često. Što se tiče higijene u našim kuhinjama, ona stvarno imamo HASAP sustav gdje se vodi svakodnevno kontrola da zaposlenici imaju adekvatnu odjeću, da imaju kape na glavama i to jednokratne kape koje potpuno pokrivaju kosu. Ministarstvo znanosti i obrazovanja nakon 7 godina je odlučilo izmijeniti pravilnik o uvjetima i načinu ostvarivanja prava na pokriće troškova prehrane studenata, a samim time bi se poboljšala kvaliteta usluge. No koliko su zapravo studenti zadovoljni omjerom kvalitete i cijene? Kvaliteta u menzi je dobra. Naravno, neke stvari mogu i poboljšati, ali sve u svemu pristupačno je i može se pojesti, naravno. Mislim da se za obrok za 10 kuna ne može nigdje tako pojesti. Neki bar kuhani ovo ono, ali nije loše stvarno. Ne mogu se požaliti, ali da može bolje, može. U prosjeku je neki 10 kuna, recimo, što mislim da je skroz ok za cijeli obrok. Pa što se tiče omjera i kvalitete, a mislim ovisi od menze do menze, pa ono, ako si za kvalitetniju hranu, a za iste novce, onda odeš negdje drugdje, da je skupo, a mislim, meni nije, zašto je mi hrana prioritet, pa onda ja sam glavno to da sam onak u sebe utrpam, pa onda mi je sve jedno. Iako studenti smatraju da bi hrana mogla biti kvalitetnija te raznovrsnija, omjer cijene i kvalitete za njih je prihvatljiv. Ipak, nadaju se da će novi pravilnik koji stupa na snagu sljedeće akademske godine promijeniti njihovu prehranu na bolje. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovotjednom izdanju emisije Studentski grad. Za više informacija pratite nas na YouTube kanalu Mreže TV. Vidimo se za tjedan dana i srdačan vam pozdrav!